Ove se godine od 13. do 20. rujna u Budimpešti održava 52. Međunarodni euharistijski kongres na temu Svi su izvori moji u tebi. Simbol kongresa misijski je križ koji u pripremnom razdoblju do početka kongresa hodočasti diljem europskih biskupija. Svečanost za primanja misijskoga križa održala se i u Zagrebačkoj prvostolnici uz službu riječi koju je predvodio kardinal Josip Bozanić. Danas smo u našoj prvostolnici postavili ovaj križ koji je k nama došao iz Mađarske. On je simbol 52. Međunarodnog euharistijskog kongresa koji će se proslaviti u Budimpešti u rujnu ove godine. Drago nam je što na izravan način možemo biti dionici puta ovoga križa koji povezuje razne biskupije narode, a tiče se događaja važnog za sveopću crkvu. Misijski križ je 20. studenog 2017. godine u Rimu blagoslovio Papa Franjo, a njegov je sadržaj iznimnog značaja. U njegovu je središtu dio onoga drveta koji vjernici časte kao relikviju Kristova križa, na kojemu je razapet i na kojemu nas je na Kalvariji Božji Sin otkupio za vječnost. Pod jednim je drvetom čovjek svojom neposlušnošću otvorio ponor propasti i smrti, a na drugom je drvetu Isus poslušnošću Otcu čovjeku vratio život. Ovaj križ po sebi ima dekoraciju brončanih vitica koje nalikuju na grane i mladice, izrasle iz korijena Kristova prinosa u ljubavi. U tim se mladicama nalaze relikvije svetaca i blaženika, osobito iz srednje i istočne Europe. Na križu se nalaze i relikvije hrvatskih svetaca, blaženika i mučenika. Svetog Marka Križevčanina, blaženoga Alojzija Stepinca, te blaženih sestara kćeri Božje ljubavi koje zovemo drinskim mučenicama. U svojoj homiliji kardinal je istaknuo blaženog Alojzija Stepinca, koji je 1938. godine sudjelovao na Svjetskom euharistijskom kongresu u Budimpešti. Svoju je homiliju na tome kongresu završio riječi: Sveta Euharistija zaista je najljepši zlatni vez ljubavi među pojedincima, obiteljima, narodima i državama. Ako čovječanstvo želi isplivati iz svojih poteškoća i naći sreću i mir, nema mu drugoga puta negoli vraćanje svetoj Euharistiji. U svjetlu nauka blaženog Stepinca te drugog Vatikanskog koncila, u brojnim se vjerničkim zajednicama u razdoblju priprave kongresa želi obnoviti svijest da je euharistija vrelo cjelokupno kršćanskog života te središte i vrhunac života crkve.